Dobar dan svima. Izrazito mi je drago što smo se danas okupili ovdje na ovaj veliki dan sa zajednicu queer osoba u Hrvatskoj. Na današnji dan LGBTIQ zajednica je u Hrvatskoj ostvarila jedan od svojih većih zahtjeva. Posebno sam kao predsjednik queer foruma SDP-a ponosan da se to dogodilo za vrijeme SDP-a vlade. I povodom današnje obljetnice želim vrlo jasno poslati dvije poruke. Kao prvo, SDP nikada nije, niti će ikada, odustati od svoje rezolutne predanosti borbi za rodnu i seksualnu jednakost. Dokaz u prilog tome je i to što smo ove godine osnovali naš queer forum i što smo upravo prva politička opcija koja je organizirala takvu vrstu stranačke organizacije u ovom dijelu Europe. Kao drugo, kako se ne bi samo nalazili zbog godišnjica, želim poslati poruku i vladajućima. Vrijeme je za napredak. Vrijeme je da prestanite ignorirati aktualne potrebe i zahtjeve LGBTIQ zajednice. Vrijeme je za napredak po pitanju trans prava, po pitanju reakcije na zločin i govore iz mržnje i za sveobuhvatan seksualni odgoj. Hvala vam.